voćna torta sa jagodama i piškotama sastojci potrebno je dva veća pakovanja piškote stoge pudinga od vanile 1 le mleka 1 kesice vanilin šećera 1 margarin 8 kašika šećera 5 kašika šećera u prahu 1 2 jagoda 150 g šlaga 2 dol kisele vode 1 Dva le soka od nara će priprema skuvati puding sa šećerom i mlekom i ohladiti. Umutiti margarin sa šećerom u prahu, ohlađenim filom i dodati seckane jagode i vanil šećer. Piškote umakati u sok i ređati po obodu kalupa i po dnu. Sipati polovinu fila, ređati natopljene piškote, pa drugu polovinu fila. Vrhove piškota iseći i staviti po vrhu. Umutiti šlag i urkastiti po želji. Za najnovije recepte kliknite zvon, s like i subscribe.